U svetištu Majke Božje žalosne u Mrkoplju 19. rujna nedjeljom proštenja zaključen je proštenični tjedan koji se tradicionalno održava treće nedjelje u rujnu kada ova župa slavi Gospu žalosnu. Ove godine proslava se odvijala u duhu 250. godišnjice osnutka župe Mrkopalj i 250. rođendana mjesta Mrkoplja. Središnje euharistijsko slavlje predvodio je riječki nadbiskup koadjutor Monsignor Mate Uzinić uz koncelebraciju župnika velečasnog Ante Zovka, generalnog vikara riječke nadbiskupije velečasnog Marija Tomljanovića i drugih svećenika. U nadahnutoj propovjedi nadbiskup je poručio župljanima kako je prošlost nešto iz čega treba učiti živjeti, što treba nadograđivati izgrađujući svoju sadašnjost kako bismo imali budućnost. Upravo to su činili preci ovoga mjesta kroz ovih 250 godina. Oni su izabrali Mariju kao svoju nebesku zaštitnicu. Oni su tim izborom razumjeli ove riječi u Ivanovom evanđelju koje je Isus uputio sa svoga križa: Mariji, evo ti sina. Istovremeno su razumjeli i one riječi koje je Isus s križa uputio ne Ivanu, nego njima: evo ti majke. I što su napravili? U sve drugo što su činili kao nekakav motor koji ih je vodio, koji ih je nadahnjivao, koji ih je osposobljavao, koji ih je podizao u onim teškim trenucima i činio da mogu stajati uspravno, da mogu stajati pod mnogim križevima i pred mnogim križevima s onom vjerom s kojom je to činila Marija. Evo, oni su uzeli Mariju, uzeli su je za svoju majku, Isusovu majku, Majku Božju žalosnu, i u njoj su prepoznali svoju majku. Ona im je postala nadahnuće u nasljedovanju Isusa, ali i brizi za bližnje, za vlastitu obitelj, za ovo mjesto. S punom odgovornošću prihvaćati Božju volju u konkretnim okolnostima ovog vremena u kojem mi živimo je naš način za nadograđivanje na toj prošlosti. Nakon svete mise vjernici su obišli oltar i tim činom odali zahvalnost svojoj zaštitnici. Mrkopaljaca je svuda po svijetu i svi se njoj ufamo. I tražimo njezinu zaštitu, osobito, ne daj Bože, više ratova, a u svim ratovima nas je štitila. To se hodočasti, tu se ljudi moli, neke su dobili i pomoć Majke Božje, i to ogromnu pomoć, zahvaljuju joj i svake godine dolaze. Znači nam sve. I prepoznatljivi smo po njoj u čitavom svijetu, po Majci Božjoj od 7 žalosti. Koliko je ovo malo goransko mjesto prepoznatljivo i značajno, svjedoče mnogi hodočasnici koji Majci Božjoj žalosnoj hodočaste iz raznih krajeva. Među njima je grupa Amerikanaca koji su prešli toliki put kako bi sudjelovali na proslavi obljetnice župe i mjesta svojih predaka. I'm on my first visit overseas ever. Came to Mrkopalj because my grandparents were born here, were married here. They came to America and have many children, grandchildren, and I wanted to see just where they came from, where my roots are. And it's been wonderful to see this town. I love it. Župljani su se u zajedništvu sa župnikom kroz 3 projekta posljednje 3 godine pripremali za ovaj dan. Izradili su sliku doktora Ivana Starčevića, biskupa Senjsko-Modruškog i Krbavskog koji je rođen upravo u Mrkoplju. Tiskali su knjigu Spomenicu župe Mrkopalj, a ove godine su napravili i 3. najveći pothvat kojim su na neki način zacijelili bolnu ranu ovoga kraja. Crkva Svetog Filipa Apostola, koja je nekada bila župna crkva, stradala je 1944. godine u požaru prilikom bombardiranja Mrkoplja, a nakon toga bila je nasilno srušena. Ostaci tih zidina su 66 godina stajali zatrpani pod zemljom u ovoj jubilarnoj godini. Mi smo to razotkrili i ponovno se pojavili na svjetlost dana ti ostaci crkve Svetog Filipa i na tom lokalitetu crkve Svetog Filipa mi smo odlučili napraviti jedan sakralni memorijski postav, sakralni postav dakle na Svetome Filipu gdje ćemo dakle dobiti jedno svetište na otvorenome jer će tu doći
i došao je već oltar i doći će uskoro i Gospin kip. Taj Gospin kip Gospe Lurdske je zapravo jedini koji je sačuvan nakon što je crkva potpuno izgorila u požaru. Ostao je taj kip kojega su već u to vrijeme Mrkopalci prepoznavali kao jedan veliki znak neba, Božji znak upućen Mrkoplju, i evo mi ćemo taj kip vratiti na mjesto Svetoga Filipa, na taj lokalitet. Mrkopaljska prošlost, ali i sadašnjost, šalje nam poticajnu poruku da budemo oni koji će vrijednosti evanđelja nastaviti ugrađivati u svijet u kojem danas živimo i da tako ono za što su naši preci dali svoje živote živi i danas.